Pozdrav, svi radno došli u tutorial. Jer ne znam kako drugo da ne nazovem, ali nema veze. Uglavnom, ovdje ću vam probati objasniti riječima kako instalirati one stare igre i još neke programe koje imaju standardnu instalaciju. Kad kažem standardna, nije ona baš standardna u pravom smislu te riječi. Ona je više, pa, napravljena kako već je ta instalacija. To se odnosi znači za igre stare, starog kova i za programe neke koje i dan danas koriste instalaciju kako bi se instalirao vaš računalo. Evo ovako da započnem. Znači, svaka instalacija započinje isto. Uglavnom isto. Znači, imate nekoliko next tipki, znači to mislim na cjelokupnu instalaciju, ne samo početak. Onda u jednom trenutku imate odabir nekakvi. Znači između dvije vrste instalacije, nekad je to više vrsta, ali recimo da imate dva odabira koji glasi Quick Installation, Normal Installation. To se odnosi znači, na sljedeće. Ako je piše Quick Installation ili Normal Installation, to znači da ta igra ili taj program će se instalirati na disk gdje je vaš Windows. To znači može biti da je vaš Windows na ome, naprijed na C disku, na D ili šta ja znam koji već disku, nebitno. Znači, može biti bilo koji disk na kojem je stvar vaš sustav, znači CD, E, F, G, šta ja znam, sad da ne nabrajam. I to znači ta quick installation i normal installation će se podrazumijeva da se taj program ili igra instalira u taj disk gdje je vaš sustav. Ta opcija je sasvim u redu ako nemate više od jednog ovoga diska. A kad kažem diska, znači to znači ako imate CD i sad da ne nabrajam u nedogled, to znači da možete instalirati sa tom quick ili normal installation, jedino ako nemate dva diska. Eto. Ali ako imate dva diska i nemate prostor na C disku, na primjer, pretpostavljam da vam je sustav na C disku, i želite instalirati sustav na primjer na D disk, koji vam je slobodniji ili čak možda prazan, vi morate onda otići na Advanced ili Custom Installation. Dobar dio starih igara piše Custom Installation, to je znači ili Advanced, zavisi. Znači Custom Installation, na primjer, vam omogućuje da promijenite vaš putanju instalacije te igre. Na primjer, probat ću to nekako vizualizirati, na primjer, recimo, ušao sam na primjer u C Games, na primjer, i sad bubnut ćemo da piše C Program Files 86, pa tako dalje, tako dalje. Vi, na primjer, ne želite taj C Games da bude, na primjer, želite na D disk, jednostavno samo dodajte ovako, D, upišete D umjesto C, to je znači ovakva tražilica, identična, to je slična dosta ovoj sada tražilici od File Explorera, znači od vašeg prozora za datoteke, to promijenite na D i onda odaberete Next. Eto. U slučaju da nije tako, onda morate ići na bronze, to je znači, sad kako bi to mogao vizualizirati, znači piše na egojskom traži, eto, kako da drugčije kaže, znači bronze, znači BV nešta, ne znam nije sad kako, tak nešta ide ta riječ, znači bronze, i onda na tom mjestu gdje je bronze, isto tako zamijenite ili sam disk, znači da berete disk koji će ići, ili upišete opet D kao simbol umjesto C. Zavisi, to je isto zavisi od instalacije do instalacije. Negdje morate baš odabrati disk, a negdje morate opet upisati opet taj D ili koji već disk želite da popunite. U jednom trenutku će se pojaviti također i prihvaćanje ugovora. Nekad je to jedan ugovor, većina tih starih igara ima jedan ugovor. Ne morate se bojati, taj ugovor ovoga mora biti prihvaćen, znači, jer ako ga ne prihvatite, instalacija jednostavno neće nastaviti. Znači, to je ugovor koji ukratko kaže da vi ne posjedete tu igru, nego vi samo na neki način je posuđujete. I onda piše tamo neka pravila, šta ja znam. To realno nisam, ja osobno nisam nikad čitao. Piše neka pravila i uglavnom to sve akceptate, taj jedan ili više ugovora. Kad ste to odradili, onda opet next vjerojatno. I ide onda proces instalacije koji traje opet zavisi od igre do igre ili programa. Nakon toga kad se to završi, imate onda na kraju par opcija, na primjer
opet to se odnosi na programe i na ovoga igre. Neki će ponuditi da stvore prečac tog programa ili igre na našem desktopu. Vi ako to želite, vi stisnete kvačicu ili točkicu, napravite točkicu ili zavisi opet šta je. Nekad je kvačica, nekad je točkica, nekad je... Imamo nešto treće, mislim da i nema. Uglavnom ovoga, to potvrdite da ako hoćete prečac na površini, i onda, kad bih rekao, ima još vjerojatno da čitate readme, to ne morate ovoga prihvatiti. I ovoga, šta još bude? Bude i bude naravno exit installation, ima i opcija. A neka ne bude ni taj exit installation, bude u većini slučajeva finish, koji kliknete i to je to. A sada ima još neki finesa koji imate raditi, ne znam da li to smijem spomenuti, ali ima nekih datoteka unutar tog CD-a od mene, kad kažem CD-a, unutar te instalacije ima određena datoteka koju morate otvoriti i s te datoteke kopirati u mjesto gdje je ta igra da bi tu igru mogli igrati. Ne želim reći u čemu je riječ, morat ćete sami skužiti nažalost, ne znam da li smijem reći, nažalost, ovoga, isto tako, ne znam da li smijem i video kao taki ovoga, radit pozor na to, ali dobro. Uglavnom, ovoga, kad ste to obavili, upijete dvoklik na tu ikonu, na taj prečac, i možete koristiti taj program ili igru. Znači igrat igru, ili ako već program za nešto što vam treba, možete ga početi koristiti. Jer program se koristi, a igre se igraju. Eto. Ima još nešto što sam zaboravio. E da, unutar instalacije nekad se zna dogoditi da traži CD ključ. On se nađe na internetu, nekad je to serial key, znači serial key je malo teže da nać, ali da se nać. I što još ono, neke igre također zahtijevaju ključ, ali ga ne možete prije naći. Mogao bi reći da ste onda da imate manje više sreće, jer zašto to kažem, već te igre, ali te su već rijetke, možete upisati primjer u ta 4-5 polja koliko ih već ima, da popunite tih 5 polja sa na primjer nulama, jedinicama, šta ja znam. Nebitno, može biti bilo koja brojka i vaša instalacija će ovoga nastaviti se. Znači morate svi tih koliko već ima polja popuniti biti na primjer sa nulama, znači koliko god stane. I ovoga i može nastaviti instalacija. Eto, dobra srećna za CD ključ koji dosta često bude. To je zapravo ovoga, taj CD ključ, ovoga bio CD key, bio kao prevencija protiv tih ne baš legalnih igara. I eto, uglavnom, da ne duljim, mislim da sam rekao sve što treba za reći, a vama želim ugodan dan i vidimo se nekom drugom tutorialu. Ćao, čao.